Kada je u pitanju mladinac kojim se obećava velika nagrada sustezanje od seksualnih strasti i žena dokada kada se on smatra mladincem. Znači pitanje pošto imamo u bože Božeg poslanika da su o mladincima koji se strpe i pazi i čuvaju svoju čednost i moralnost, ovećane su im određene nagrade šta se misli pod pojmom o mladinac? U svakom slučaju kažu islamski učenjaci nije to nešto 100 posto precizirano, ali to je taj period od početka adolescencije, kada čovjek jednostavno e, počne osjećati potrebe e, za drugim spolom, e, pa sve negdje do 40. godina ako ne dođe, znači do, prije toga do braka. E, jer Allah Žešanu u Kur'anu kada spominje e, znači, godine, spominje da čovjek nakon 40. godina ulazi u godine zrelosti. Pa su na osnovu tog ajeta kur'anskog islamski činjaci kazali da period mladosti, znači počinje od perioda adolescencije ranog, znači puberteta, pa sve negdje do četrdesetih godina. Iako bilo učenjaka koji su kazali da period mladosti prestaje prije 40ih neki su kazali i nakon četrdeseti da traji, ali neka, Allah najbolje zna, sredina je da čovjek znači, u islamu se smatra u snazi, u mladinac, sve do nekih četrdeset godina, svakako ako se radi o osobi koja, koja još nije stupila u brak. <kuh>